Ako posjedujete mačku ili ste ljubitelj mačaka, zasigurno ćete reći da koliko god dugo mačke žive, žive prekratko, zar ne? Prema raznim listama, mačke koje žive najduže žive 15 do 20 godina, mačke u prosjeku žive 15 godina, a mačke koje ćete vidjeti u nastavku najkraće ostaju na ovom planetu s nama ljudima i zato im pružite svu ljubav dok još možete. Koje su to mačke? Prije nego krenemo s popisom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, lajkaš video i podijeliš ga s drugima. A sada, top 10 pasmina mačka koje žive najkraće na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se škotska mačka. Škotska mačka je najpoznatija po svom specifičnom izgledu sa spuštenim ušima. Ovaj fenomen događa se kod mačaka zbog mutacije gena koji utječu na hrskavicu po cijelom tijelu. S druge strane, ove mačke su jako privržene svojim vlasnicima i ostaju s njima u prosjeku 11 do 14 godina. Na 9. mjestu nalazi se njemački reks. Njemački reks je prijateljska i druželjubiva mačka, poznata je kao dobar izbor za ljubitelje mačka koji su alergični na dlaku. Ipak, krzno njemačkih reks mačaka nije u potpunosti hipoalergeno. One vole ljude i djecu, tako da su svakako dobar izbor za obiteljske mačke, ali nažalost životni vijek im je samo 9 do 14 godina. Na 9. mjestu nalazi se manska mačka. Manska mačka je još jedna mačka poznata po specifičnom izgledu, odnosno one imaju izuzetno kratki rep ili ga pak uopće nemaju. Vjeruje se da ove mačke potiču s malog otoka Man u Irskome moru. Životni vijek ovih mačaka je 8 do 14 godina. Na 7. mjestu nalazi se Kimmer mačka. Još jedna mačka bez repa koja također potiče s otoka Man je i Kimmer mačka. Ipak ovdje je riječ o dugodlakoj razigranoj mački kojoj nedostatak repa nimalo ne smeta, izuzetno su vješti i dobri lovci. Životni vijek ovih mačaka je 8 do 14 godina. Na 6. mjestu nalazi se Sphinx. Sphinx je poznata gola mačka. Naravno, nije gola već samo nema dlake i pruža ljubiteljima mačka jedan poseban, elegantan i šarmantan izgled koji neki vole, a neki ne. Obitelji s druge strane je apsolutno obožavaju jer su jako prijateljske. Naime, one obožavaju djecu, strance i druge životinje te žele stalno vašu pažnju. Životni vijek Sphinx mačaka je 8 do 14 godina. Na 5. mjestu mačka koje žive najkraće na svijetu nalazi se Ojos Azules. Ojos Azules naziv prevodi se kao plave oči na španjolskom, a ove mačke to zasigurno i imaju. Posjeduju predivne plave oči, odanost, prijateljsku nastrojenost i zaigranost. Životni vijek im je samo 10 do 12 godina te spadaju u rijetku pasminu mačaka. Naime, 1992. godine ih je bilo samo 10, što je posljedica genetskih deformacija, a moguće i neka posljedica njihovog kratkog životnog vijeka. Na 4. mjestu nalazi se Khao Mani mačka. Khao Mani mačka je poznata mačka s Tajlanda koju mnogi ljubitelji posebnih mačaka cijene zbog predivne bijele dlake i naravno izuzetno velike mogućnosti heterokromije, odnosno mogućnosti različitih boja oči. Ove posebne mačke žive u prosjeku samo 10 do 12 godina, ali su jako zaigrane, pametne i uživaju u aktivno provedenom vremenu s obitelji. A sada slijede top 3 pasmine mačka koje žive najkraće na svijetu. Spremni? Na 3. mjestu nalazi se orijentalna mačka. Orijentalna mačka je zaigrana, komunikativna i druželjubiva mačka koja uvijek želi biti u centru pozornosti. Slične su sijamskim mačkama s kojima dijele povijest. Naime, nastale su 1950. godine u Engleskoj križanjem sijamske pasmine s drugim kratkodlakim mačkama. Njihov životni vijek je u prosjeku samo 8 do 12 godina. Na 2. mjestu nalazi se Aegean ili Egejska mačka. Egejske mačke potiču s grčkih Egejskih otoka gdje su cijenjeni kućni ljubimci, ali zato što su osvojile srca ljubitelja mačaka diljem svijeta, sada ih možete naći posvuda.
One su odlične obiteljske mačke i smatra ih se jednom od najstarijih domaćih pasmina mačaka na svijetu. Prosječni životni vijek im je izuzetno kratak i to 9 do 11 godina. I mačka s najkraćim životnim vijekom je Bambino. Bambino je jedna specifična pasmina koja je naslijedila manjak dlake od Sphinx pasmine te kratke nogice od patuljaste mačke Munchkin. Ipak ove slatke karakteristike ne sprečavaju ove mačke da budu energični, odani i dobri kućni ljubimci koje obitelji obožavaju. Nažalost, žive samo 9 do 10 godina i zato ih je potrebno paziti i maziti dok možete. Dakle, kao što ste mogli vidjeti u videu, ove mačke možda žive najkraće, ali svaka od njih je posebna na svoj način i osvaja srca ljubitelja mačaka diljem svijeta. Također, ovo su samo prosječni životni vijekovi, ali svaka od ovih mačaka uz vašu ljubav može doživjeti puno više godina. Ako vam se video svidio, imate prijedlog za novu temu ili sugestiju, svakako vas pozivam da podijelite komentar u opisu sa svim ljubiteljima životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših, najslađih, najodanijih mačaka, znakova da vas mačka obožava, mrzi, da je sretna s vama i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se na kanal kako ne bi propustio nove u budućnosti, te kako bi se pridružio svim ljubiteljima životinja. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!